Nakon 32. kola druge Hrvatske nogometne lige dobili smo najvažniji odgovor. Dobili smo, dakle, potvrdu novog prvoligaša. Zagreb je subotnom pobjedom protiv Rudeša osigurao prvo mjesto na tablici i na taj način se plasirao u prvu Hrvatsku nogometnu ligu. Pjesnici su slavili na svom terenu rezultatom 2-0, te tako oči posljednje kola zadržali prednost pred Cibalijom, koja je inače, kažemo, i to pobjedila u gostima Pomorac rezultatom 2-1. Naravno da su domaći strijepili. Rudeš je inače neugodna ekipa, a dolazi popularni Sopa na svoj teren u Kranjčevićevu. A kada se zna što je sve Zagreb prolazio zadnje, ja možemo reći 2 godine, od ponora do koraka do Olimpa, povrata u najelitniji razred našeg nogometa, onda se moglo zaista svašta očekivati u ovom dvoboju. Krenuli su domaći s akcijama, konkretnih jasnih akcija ni 100%-ih nije baš bilo. Možemo reći da je važnost utakmice uzela svoje. No prvi dosuđeni 11-era za pjesnike pomalo intrigantan, polako je, čini se, usmjeravao utakmicu željenim putem za bijeli. U drugom dijelu Rudeš, ako ste mislili da se predao ili igra u drugoj brzini, varate se. Opasno su domaći živjeli u pojedinim dijelovima nastavka, no onda opet najstroža kazna za Zagreb, ovoga puta čini se bez dvojbe, i Jurendić po drugi puta zabija. Stvar je tada ipak bila jasna. Zagreb ponovno u eliti našeg nogometa, a Rudeš umro je muški, odnosno časno završio svoju epizodu u Kranjčevićevoj. Teško je bilo od samog početka, znali smo da nam treba ta još pobjeda danas kući, jer teško bi bilo odigrati. Nakon kiksa doma odigrati protiv Cibalije u gostima, tako da išli smo na sve ništa, evo, isplatilo se na kraju, na sreću mene, svih mojih suigrača i na posljedku kluba samo. A naravno, jedna smo čekali da se vratimo u prvu ligu. Ovaj klub jednostavno zaslužuje igrati prvu ligu i njegova sama povijest i sadašnjost, a vjerujem i budućnost isto da će biti prva liga. Mi svoje šanse nismo iskoristili, on je Zagreb iskoristio te sve svoje šanse koje imao i ja im od srca čestitam na plasmanu prvu ligu. Pa da, dobro, mi još imamo tu utakmicu drugu subotu protiv Zeline, koju bi, ako sve bude po planu, trebali pobijediti i s tom pobjedom okončiti sezonu. Naravno da smo zadovoljni, zato smo na vrijeme osvojili smo opstanak, a u interesu nam je, pošto nemamo ambicije za prvu ligu, znači opstanak je primarni cilj koji smo mi na vrijeme osvojili. Ja čestitam prije svega svima u klubu koji su apsolutno svi sudjelovali u tom projektu, da se Zagreb šta hitnije vrati u prvu ligu. Nije bilo lako na početku, gdje je sigurno nedostajalo i igrača, možda u samom startu nismo se svi skupa ni skupili. Teško je bilo nakon ispadanja iz lige. Međutim, eto, momčad se promijenila, naporno smo radili, u svakom trenutku smo znali šta želimo. Nismo davali nikakve velike izjave bombastične, ali kažem, trudili smo se, radili smo se i na kraju nam se sve to vratilo. Još jedno kratko pitanje, ostajete li na klupi Zagreba? Pa ljudi koji su u klubu, oni znaju moju odluku, a ja ću je saopćiti nakon zadnjeg kola. Hvala vam puno.